ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je saborski zastupnik Marko Milanović Litre. Gospodine Milanović, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama, vašim gledateljima podcasta Velebit. Ovak, gospodine Milanović, zvuči pomalo zbunjujuće možda za neke naše slušatelji koji to ne gledaju i slikom. Šta, vi ste Milanović sa našim predsjednikom u nekim danjim rodbinskim odnosima? Pa, u principu, da, mogu reći da je tako. Otprilike, krajem 17. stoljeća, tri brata Milanović su došli na područje današnjeg Sinja, odnosno Cetinske krajine. Mogu se pohvaliti da ipak svjetonazorski nismo ni približni. Mogu reći da su naše obitelji poprilično na suprotnim stranama povijesti i samim time nekakvog hrvatskog današnjeg političkog gledanja. A dobro, Milanović je malo lijevo, malo desno, dakle on tu sad vjerojatno se ponekad i poklapa ono svjetonazorski, ali upravo to je nekako šetanje lijevo, desno je onda možda pitanje karaktera, dosljednosti. Jel? Naravno, mislim on se pokazuje, odnosno predstavlja se kao osoba s karakterom, ali on osoba s karakterom u onom trenutku kada njemu to politički odgovara. On nema jasan svjetonazor i zato je to njegovo lutanje s lijevog na desno sve vidljivije i sve očitije. On zapravo u svakodnevnom našem životu, sad kad gledamo njegove izjave, jedan dan je ultrakonzervativac i suverenist, a drugi dan je ljevičar koji zapravo zagovara neke liberalne, ekstremno liberalne, ja bih čak rekao, politike. A ovo Litre, odakle si našlo u prezimenu? Pa u principu mi smo naša loza Milanovića, znači od ta tri brata koja su bila, je potekla, ja bih rekao, od harambaštva. Znači, naši preci su bili harambaše, a njegovi su bili hajduci. Njegova ta hajduška crta, ja mislim, je još uvijek ostala kod njega u njegovom svjetonazoru i danas on, ja bih rekao, to pokazuje u njegovim svakodnevnim istupima. A ono što je zanimljivo, voli prisvojatati tu jednu tradiciju i povijest Milanovića koji su bili u Sinju, ali ja evo mogu se u ovom trenutku pohvaliti da jedini nasljednici Milanovića, časnih harambaša koji su branili Sinj od najezde Turaka su upravo Milanović Litre, a to govori i činjenica da u centru grada Sinja kula koja je povijesno pripala Milanovićima danas nosi ime Litrin obor. Ali čini se da imate sreće u nekim igrama na sreću, recimo, ne? Vaša politička karijera je započela dosta onako neobično, ne? Vi ste sa 19 glasova ušli u Sabor ispred recimo Roberta Pavletića koji je imao čini mi se 3.500 preferencijalnih glasova. Je li vas ide ono loto ponekad kad zaigrate? Pa evo, moram ovdje reći da nisam inače osoba koja igra igre na sreću, niti sam sklon tome, ali moram priznati Eurojackpot gotovo redovito igram svaki tjedan. A što se tiče samog izbora mog u Hrvatski državni Sabor, pa u principu je situacija vrlo bilo jasna od početka samoga i svi su to znali koliko god neko to govorio da nije bio svjestan toga. Ispred Hrvatske konzervativne stranke u 10. izbornoj jedinici na listi smo bili ja i gospođa Ruža Tomašić. I kao jedina osoba unutar stranačkog sustava koji dan danas postoji u Hrvatskoj, koji je takav kakav je, možemo svi slagati da on ima svoje prednosti i mane, ali jedini sam mogao zapravo naslijediti njezino mjesto. Jer ipak Ruža Tomašić je proizašla iz Hrvatske konzervativne stranke, odnosno Hrvatskih suverenista kao jedne platforme opcije koja zagovara zajedništvo na hrvatskoj političkoj sceni. I kao takav jedini sam mogao biti službeni. To je potvrdilo čak nekoliko ustavnih stručnjaka kao i brojni ovi pravni stručnjaci koji se bave sa izbornim zakonom. Mi možemo sad raspravljati o meritumu samome mojih 19 glasova, ali ja vam iskreno mogu reći, naša infrastruktura stranačka jednostavno ne bi mogla dozvoliti da ja, zamislite da ja politički anonimus u onom trenutku kad sam bio kao, čini mi se, osmi na listi, da imam približni broj glasova kao Pavletić koji je bio zamjenik ministra turizma ili europarlamentarna zastupnica Ruža Tomašić.
Jeste se čuli sa Pauletićem? Koliko ja znam, ja sam ga osobno probao zvati kad se ta cijela halabuka digla oko mog izbora, odnosno zamjene u Saboru. Meni se nije javio, koliko znam, gospođa Ruža ga je probala zvati nekoliko puta, nije joj se javio, ali evo, koliko sam upoznan, čak su se sreli prije par dana, pružili su se ruku, pozdravili su se. Sad... A dobro, malo bolji poznavatelji političkih kauza kažu da u policiji treba imati sreće, ne? A evo, sudeći po ovom vašem početku, sreće ste očito imali. A evo, ja sam malo s vama komunicirao sad zadnjih nekoliko mjeseci, smo imali par kava, popili, evo, ja sa svojih nekih, sa pozicije onoga što sam od vas čuo i vidio, mislim da imate neke temeljne predispozicije, a to je recimo, sve što smo dogovorili, to je bilo uglavnom i sa vaše strane ispunjeno, dakle, no dobro, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati u vašoj karijeri. Ali vi ste zapravo počeli već kao pravaš. Da, ja sam u Sjemeništu dok sam bio na Šalati Zagrebačkoj. Osjetio sam jednu potrebu uključiti se u politički život, pa makar i na onoj lokalnoj razini. Ja sam 17 svojih godina, sam sjećam se danas, sa ocem morao otići u Narodnu sveučilišnu knjižnicu i potpisati zamolnicu za pristupanje Hrvatskoj stranci prava, to je bilo 2003. godine, čini mi se. Moj taj jedan, ja bih rekao, poriv da nešto napravim, nisam ja razmišljao o sebi kao političar, dan danas razmišljam o sebi kao političar, nego osoba koja želi nešto promijeniti u hrvatskom društvu prije svega, a samim time i na nekim dnevno-političkim frontovima koje su, evo vidimo sada i po Zagrebu i po nekim novim vjetrovima koji očito pušu, da potrebna je jedna čvrsta ruka u Hrvatskoj koja će zagovarati sve one državotvorne, suverenističke opcije. Da, vi ste u klubu zastupnika suverenista i sad zadnji, evo tu je bilo nekoliko vaših kolega prethodnih dana tjedana i priprema se jedna platforma ujedinjenja. Vi ste tu jedan od operativaca koji se prilično angažirao da se to u konačnici i dogodi na jesen. E sad, s obzirom na povijest pravaških prijepora koja je duga gotovo koliko i traje ta stranka, kakva je vaša procjena što će se dogoditi na jesen i na kojoj to platformi ćete pokušati izvesti to ujedinjenje, a da se izbjegnu loša iskustva prethodnih takvih sličnih inicijativa? Da, nažalost, ona od Matoša još uvijek dan danas stoji, dva Hrvata, tri stranke. I sve mi se čini da će tako ostati, ali ono što ćemo mi svakako probati napraviti je upravo to što ste rekli. Znači, na jesen planiramo jedno veliko okupljanje i to ne samo Hrvatske konzervativne stranke i Hrasta, već pokušavamo uključiti što više aktera tu, oni koji su se spremno odazvali. To možemo vidjeti po zagrebačkim izborima, to je Neovisni za Hrvatsku, kao i Generacija obnove. Oni su stvarno pokazali veliki interes za jednom okrupljivanjem jedne suverenističke domoljubne opcije, koja će zapravo biti ne samo, ne bih ja rekao, platforma više, znači to će biti prava stranka koja će sadržavati sve elemente koji su nama potrebni da bi sutra priuštili bolji život Hrvaticama i Hrvatima u Hrvatskoj. Da, ali sasvim sigurno biti će tu i puno iskušenja. Jedno od njih će biti naravno i medij, jer ovakvom državnom ustroju upravo odgovara upravo to da nekakva desna nacionalna opcija ima svoje prisustvo u Saboru, ali da je svedena na nekoliko zastupnika, pa da shodno tome nema nikakvu političku moć. E sad, ako vi krenete ujedinjenje, poruke zajedništva su možda najjače, najsnažnije poruke koje ono, hrvatska većina, biračka većina nekako očekuje. Tu ćete biti sasvim sigurno izloženi napadima, prije svega medija koji su onako tvrdo lijevo usmjereni svojim nekakvim uređivačkim koncepcijama. Jeste li kad recimo na taj način promatramo medije, kako to objasniti da u hrvatskom novinarskom prostoru ima jako malo ljudi nacionalne neke svjetonazorskih usmjerenja, a da je jedna velika većina onako internacionalno, a nacionalno, projugoslavenski ili kako već ne. A vjerujem da i vi sami znate da je to jedan sustavan problem, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijelom svijetu.
Vi ako pogledate što se događa u Americi na razini njihovih koleđa i njihovih studenata, što oni zahtijevaju i na koji način zahtijevaju, kao što su sigurne zone za transgender osobe ili sigurne zone bez oružja, ili da se razumijemo, niko nije za oružje, ali ne možete vi nešto proglasiti sigurnom zonom i da se očekuje od svih da će pridržavati se tih pravila koje ste vi postavili. Kod nas u Hrvatskoj je to, ja bih rekao, početak. Kod nas je već, evo, moja žena je završila, ona je magistra odnosno s javnošću, koja je završila na politologiji. I mogu vam reći da ubrzo ona je imala nekakvu iskustva novinarskog i rekla da se ne više ne želi s tim baviti. Prije svega zbog posla kao tako težak je kakav je, ali postoje tu i neke dublje... Zbog tih svjetonazorskih nekih... I svjetonazorski je to bilo, ja ću vam sad iskreno reći, znači ljudi koji oblikuju mišljenja mladih za budućnost je budućnosti same zemlje. I to je ono što mi kao, ja bih rekao, nekakve suverenističke desne opcije pokušavamo ispraviti, ali ja ne vidim tu istu volju i želju, niti nekakav, ajmo reći, da uopće shvaćaju problem od strane vladajućih. Jer oni uporno godinu iz godine guraju upravo takve naprijed kako bi uspjeli. Primjer toga vam je u gradu Zagrebu Tomašević i Benčić. Benčić je već godinama u Hrvatskom saboru, samo što nikad nije bila osoba koja je političko lice. Jel? Sada je to poslala, kada je poslala saborska zastupnica. Ali vi kad pitate osoblje u Hrvatskom saboru, oni su nju na tjednoj bazi viđali. A znamo ko je bio na vlasti zadnjih godina, odnosno zadnjih par mandata. Da, ta pravila revolucije su uspostavljena tamo je 60. godina kada je krenuo taj neomarksistički marš na zapadna sveučilišta u Europi, Americi, Australiji, Kanadi itd. I on je uspio, yep. KGB je uspio to na tom kulturnom, intelektualnom planu preuzeti inicijativu. I to se sad polagano preljeva tu i kod nas u Hrvatsku. I zanimljivo je da je prošli tjedan u Hrvatskom saboru, dakle saborski odbor Znači, saborski odbor za obrazovanje, znanost i kulturu, predsjedava Vesna Bedeković HDZ-ovka, sazvala je tematsku sjednicu aktualno stanje na sveučilištu u Zagrebu. I to iz razloga da sljedeće godine su izbori za rektora Zagrebačkog sveučilišta, znači Damir Boras se, dobro, ne može više kandidirati, ali mogu bi ponuditi svog nekakvog kandidata kojeg podržava, koji bi, dakle, jamčio nekakvo održanje postojećeg stanja, a Damir Bakić je alternativa ispred stranke Možemo Centar, koju, evo, na jedan neobičan način i HDZ sada podupire. Što kažete, dakle, o toj jednoj čudnoj inicijativi HDZ-a koji traži saveznike u strankama lijevog političkog spektra? Pa gledajte, prije svega HDZ kao opcija pokazala su zadnjih nekoliko ovih mandata koji su imali kakvu politiku žele i što žele od Hrvatske. Njihovi saveznici su Milorad Pupovac i SDSS, glavni saveznici, ja bih rekao. Oni pokušavaju tu na neki način to prikazati kao nekakva umjerena opcija koja, ja bih rekao, koja je umivena, baš poput Tomaševića u gradu Zagrebu, on je umiven kao osoba nekakva eko zabrinutosti i ekologije koju će on donijeti, a zapravo iza toga stoji jedna puno, puno lošija opcija, a to je Rada Borić, Katarina Peović i slični njima koji su u koaliciji. Isto tako je u HDZ-u, samo što ovdje nema, ja ne bih možda čak išao do te razine da bih rekao da iza njih stoji nekakva crvena banda kao što je to iza Tomaševića, ali da sasvim sigurno stoji jedna umreženost kojoj je cilj opstati na vlasti sa svim mogućim resursima koje imaju i to resursima koji su hrvatski građani njima omogućili, odnosno omogućavaju. Znači, pogledajte samo zadnju koalicijski sporazum sa HSU-om u gradu Zagrebu. Da ne zaboravimo poticaje koje su dali umirovljenicima, to je sve kupovina praktički izbora. Samo što to mi niko ne priča. A evo, da se vratimo na ovo što ste spomenuli, što je, ja se slažem s vama, veliki, veliki problem. I to je ono upravo što sam rekao. Znači, to su budući naraštaji koji će biti odgajani po svjetonazoru Možemo i njima sličnima. A ako mi nećemo biti ti koji će se dignuti, koji će stati protiv toga i reći ne, to se ne smije dogoditi, ja ne znam ko će.
Zato što HDZ to sigurno neće napraviti. Je li to trgovina? Je li to sada zapravo HDZ prodaje Zagrebačko sveučilište kako bi stvorio neki koalicijski potencijal sa Možemo? To je, ja bi rekao da je to kratkovidnost ove vlasti. To je kratkovidnost, oni nemaju plan za Hrvatsku, nemaju viziju kako Hrvatska treba izgledati, oni imaju viziju koja je njima diktirana iz Europske unije. I to je najveći problem hrvatske politike danas, što imamo vlast koja ne razmišlja o svom narodu, nego razmišlja o tome na koji način će udovoljiti svojim briselskim vođama. Prije par dana bio tu vaš kolega Čirko, Franjo Čirko, i iznio jedan zanimljiv set dobro, koji s njim je bio jedan video, pa jedan zanimljiv set argumenata o Tomislavu Tomaševiću, gdje ga je na neki način prikazao potpuno drugačije od onoga kako ga mediji u Hrvatskoj prikazuju. Ne, pa ga je tako prikazao kao financijski ovisnim o cijelom nizu neobičnih sponzora. Ne, dakle, krenuo je od Sanadera, pa je tu bio i Milan Bandić, pa je tu bio George Soros, pa je tu bio stranka zelenih i njihovi pratični instituti. E sad, zašto to otvara? Ne, to smo već apsolvirali. Ne? Da. Međutim, kada smo objavili taj intervju sa Čirkom i još smo kasnije tu i tamo na to se referirali, dobili smo cijeli niz raznih komentatora pod čudnim pseudonimima, obično se to nazivaju trolovi, koji su sad odjednom stali braniti Tomaševića, naši su se pogođeni zašto mi sad tu otvaramo Tomaševića, i tako dalje. E sad, s obzirom na te njihove reakcije, mislim da vrijedi ponoviti gradivo. Pa ajmo još jednom o Tomaševiću da vidimo, znate li vi tko sve njega je financirao ovih zadnjih 10 godina? Pa evo, znači, počeš i od tih vanjskih instituta koji su osnivani kao udruge, baš kao i njegov institut za ekologiju, ako se, političku ekologiju, ispričavam se, što je meni onako fascinantno, nikad nisam čuo za takav pojam u politici, a bavim se politikom, ajmo reći, od svoje 17. godine. Tu je niz dokaza koji pokazuje njegovu umreženost u cijeli ovaj sustav. Sustav protiv kojeg se on grčevito bori, a protiv kojega se, zapravo, kada on dođe na vlast, a ako je suditi po ovim po anketama koje mu sve mu daju tu prednost, ako on dođe na vlast u gradu Zagrebu, vjerujte mi, ništa se neće promijeniti. Ništa. A mogu vam reći da ćemo mi biti jedina prava opozicija njemu u Skupštini grada Zagreba. E sad, Čirko je tu iznio cijeli niz informacija o Tomaševiću koje se temelje na javno dostupnim izvorima, tim nekim stranicama pojedinih, tih političkih opcija koje su financirale Tomaševića i te njegove stranke u kojima, ili udruge u kojima se nalazi. Ne? I sad ljudi su nam zamirili zašto se mi bavimo neprovjerenim informacijama. A informacija lijepo piše na web stranici ove one, dakle, što je već on tamo odradio. I sad, temeljem tih informacija ispada da je Tomaševićeve su te udruge stranke dobile u tih, barem ono što je vidljivo iz tih informacija, 26 milijuna kuna. Znači, od Sanadera, Bandića, Soroša, Zeleni, ovi, oni, dakle, to što je Čirko. 26 milijuna kuna. Znači, koliko je to novaca? To je nevjerojatna sposobnost, momak je zaista sposoban. To su ogromni novci koji, ja ću reći, nisu dani bez veze. I neće to biti bez naplate. A jedini ko će doći na naplatu, to su hrvatski građani. Jer vjerujte mi, sve ono što oni zagovaraju ne može donijeti prosperitet ni gradu Zagrebu, Zagrebčanima, a ni Hrvatskoj. Jer zamislite situaciju, ako Tomislav Tomašević zavlada gradom Zagrebom, SDP pada 30% njegovog, ajmo reći, vlasti, pada na razini države. I sad je pitanje, znači ni SDP ni Možemo nije ta opcija, ali neće to tako lako proći, ja očekujem da će biti novih izbora kroz godinu dana. Čuo sam neke političke analitičare kako smatraju da je ovo HDZ-ovo podupiranje stranke Možemo zapravo pokušaj da se SDP dokrajči. Procesi raslojavanja SDP-a su prilično krenuli od kad je novi predsjednik preuzeo vlast u stranci, čini se da mu baš ne ide dobro.
I izgleda kao da HDZ sada, znate onu ničejansku, kad vidite čovjeka na rubu ponora da se klati, gurni ga, ne? Dakle, da je krenuo tom ničejanskom metodom HDZ i sada zapravo sve što radi sa Možemo je usmjereno kako bi dotukao SDP. Što mislite? Pa, evo, ne, teško mi sad reći kakvi su planovi HDZ-a i što oni planiraju, a mogu vam reći, niti Možemo, niti SDP ne mogu biti predstavnici hrvatskog naroda, nažalost. Jer oni se umivaju u jednim politikama koje su, ja bih rekao, nekakav centar, socijalna nekakva angažiranost, ali u suštini njihovih programa je zapravo ono sve što smo mi ostavili za sebe u bivšoj državi. I to je najveći problem, a reći ću vam što se tiče HDZ-a, opet ću ponoviti. Mislim da je kod njih najveći problem njihova manjak vizije za budućnost Hrvatske. I oni gledaju svaki izborni ciklus je njima vrhunac. Njima je cilj preživjeti sljedeće 4 godine. Do sljedećih izbora i kada se to napravi, oni su svoj cilj ostvarili. A ono što će biti sa Hrvatskom, hrvatskim građanima za 10, 15, 20 godina, 30 i kamo to sve vodi, sve te njihove politike, to njih nije briga. I to je najveći problem u Hrvatskoj. Da, ranije kad sam spominjao dakle, tu lijevu scenu hrvatskih medija, to je zanimljivo ovo što ste rekli, dakle, na čemu se temelji SDP, dakle, njihova politika se temelji, dakle, oni su pravni slijednik komunističke partije, da. I to partija koja je odgovorna za stravične likvidacije nakon Drugog svjetskog rata, i za vrijeme Drugog svjetskog rata, naravno, ali osobito je to eskaliralo nakon Drugog svjetskog rata i procjene idu, šta ja znam, 100 do 500 tisuća pobijenih Hrvata, ne. Službena hrvatska historiografija Ustašama na teret stavlja, dakle, taj Jasenovac, ove neke, dakle, nekakve zločine koji bi po tim brojkama se našli u okviru nekakvih 100.000. Ne? I sad zamislite da u Hrvatskom saboru sjedi UHOR, znači Ustaška Hrvatska revolucionarna organizacija, kao neka politička stranka, da oni imaju, da su nekakva oporba u saboru. Ko što je SDP, dakle, slijednik jel, te komunističke partije, ne? Koliko bi često novinari tu organizaciju pitali, dakle, da se, ne znam, okradi od toga što su njihovi prethodnici radili za vrijeme Drugog svjetskog rata i tako dalje, dok SDP, ja nikad nisam čuo da je netko ikada pitao nekog SDP-ovca za to da se ogradi od onoga što su njihovi prethodnici radili nakon Drugog svjetskog rata. Ja ću vam opet, mislim da ste tu bili upravo kad ste spomenuli sveučilište u gradu Zagrebu, jer i to je nasljeđe svih ovih politika koje su unutar našeg obrazovnog sustava. To što se napada jednu stranu, a drugu ne. Znači, to možemo sad vidjeti kod pozdrava za dom spremni koji neki žele svim svojim bićem zabraniti u Hrvatskoj. Ja sam osobno protiv bilo kakve zabrane, bilo kakvog pozdrava. Ako nešto nije u skladu sa nekim, ajmo reći, vrijednostima našeg društva, a prije svega smatram da bi trebalo to biti osuđivanje svih totalitarnih režima, kakve god oni bili, bilo lijevo, desno, centar, kakav god totalitarni režim bio u Hrvatskoj, treba ga osuditi, kao i sve žrtve koje su nevino stradale. Znači, tu ne govorimo o ljudima koji su uzimali oružje i pucali na Hrvate ili na neki način sudjelovali u borbama, nego na nevine ljude. Mogu vam reći da znači, sama ta podjela kod nas je neravnopravna. Niko ne govori o zabranjivanju smrt fašizmu sloboda narodu, jer u tome stoji sloboda narodu. Pa možda su trebali Ustaše reći za dom spremni sloboda narodu, pa možda se isto ne bi danas dovodilo u pitanje zabranu tog pozdrava. A mogu vam reći da ljudi koji su branili ovu Hrvatsku u 90. godina, ne samo HOS-ovci, nego sve ostale postrojbe, velika većina njih, se upravo pozdravljala tim pozdravom. Ne zato što su bile Ustaše ili zato što nisu volili Židove, Rome ili neku drugu ovu manjinu. Ne, njima je bila, oni su bili spremni poginuti za svoj dom. Ali vidite, tu je problem baš kod Hrvata, ne, prije svega intelektualac ili političara, koji se lako uhvate na tu udicu ispričavanja, ne? Evo sad ovih dana čitamo kako je, recimo, Daniel Perić iz Mosta
bio je član BBB-a, Bad Blue Boysa, pa su mu sad našli nekakve fotografije gdje je on ovaj, nešto se slikao sa pozdravom, dignute ruke i tako dalje. I on evo sada mora davati intervjue kako je to bilo onda, kako se to nešto slično može svima naći, ali on ulaže u humanitarni rad, pomaže ljudima i osuđuje sve totalitarne ovaj, režime i sazrio je i tako dalje. Ili recimo Ivica Puljak, stranke Centara, ne, u Splitu, sad izišao neki video gdje on pjeva ono, ne znam, evo zore, evo dana, i sad on priča da je to neka neugodna epizoda, ne može se ovaj, nikad, ničim opravdati, ispričao se, to su postupci iz prošlosti koje ne može ničim promijeniti i tako dalje. Ili, recimo, prije tjedan dana je jedna navijačka skupina tamo kroz Borovo Selo prošla izvikivala ubi Srbina, ne? I odmah hrvatski predsjednici vlade, države, sabora, stanu se ograđivati od toga. Ne? Zašto? Pa zar netko uopće sumnja da možda predsjednik države ili predsjednik vlade bi podupro takvi uzvik? Ne? Otkud taj kompleks kod hrvatskih intelektualaca i političara da se moraju odmah ispričavati i ograđivati? Ne? Ja bih rekao da to, taj kompleks je stvaran desetljećima pod čizmom Beograda i Jugoslavije koja je bila na vlasti u Hrvatskoj. Mi smo, odnosno, evo ja vam mogu reći po ovaj razgovorom koji sam imao i sa ocem i sa ljudima koji su bili, na primjer, u Proljeću, to su 71. tako je, da. Znači, to su ljudi koji su bili maltretirani iz dana u dan. To su ljudi koji su bili šikanirani, kojima je zapravo, ja bih rekao, nametnuta ta krivnja da su manje vrijedni od drugih. Nemamo se mi za šta ispričavati. Ja ću vam sad reći jedan primjer bugarskih vojnika koji su 1918. godine ubijeni blizu Vukovara, imaju u Vukovaru jedno groblje. Došlo je 10 ljudi, tamo ovih koji su živi, poklonice tim žrtvama, u trenutku minuta šutnje, svi su kleknuli na koljena i odali počast poginulim braniteljima koji su pali kao vojnicima, ne kao svjetonazorskom vojsci nekoj ili nečemu drugom. I kad se pitalo ovoga veleposlanika Bugarskoj, pa dobro, jeste se vi kad ispričavali za svoje zločine koji su se događali tijekom Drugog svjetskog rata? Gospodin nije znao jednostavno šta ga mi pitamo, za šta se on treba ispričavati. To su bile vojne akcije, vojni dio države koji odrađivao te stvari. Ja da se danas moram ispričavati za Ustaše ili Partizane ili bilo koju drugu opciju koja je bila prije 50 ili 70 godina, ne dolazi mi na pamet. A reći ću vam još jednu, bila je inicijativa Mladi Hrvatske, ako se ne varam, to je nekakva liberalna grupacija koja pokušava nametnuti ovu, ja bih rekao, kolektivnu krivnju jednog naroda, koji su tražili da se potpiše peticija 2017. godine za ispriku na zločinima nad Olujom. Ja sam dobio to na Facebooku, meni nije bilo jasno za šta se ja moram nekom ispričavati, ja koji sam 88. godište, 7 godina sam tada imao, zašto bi se ja nekom morao ispričavati za Oluju? Za pobjedonosnu akciju koja je oslobodila 2/3 Hrvatske. A tko su ti mladi? To je standardna jedna udruga koja funkcionira na razini bivše XU. U principu promoviraju sve one jugoslavenske ideje koje su nekako pale u zaborav. Ali, znači Beograd sa Rebus. Ali kad vi kažete da su to mladi, to onda dobije drugi kontekst. To su onda, znate, mlade uzdanice. One nisu opterećene povijesti, osim kada treba osuđivati vojno-redarstvene akcije koje su donijele slobodu Hrvatskoj. Onda je to njima tek problem. Ali zar nisu, recimo, te izjave, dakle, ta neka ograđivanja ili ispričavanja za nešto, te neke ustaške ili ovakve, onakve teme iz Drugog svjetskog rata, s pozicije kada to čini državni vrh, protuustavne, ne? Jer Hrvatska država se temelji na zavnohu, a ako se netko ide ispričavati za nešto što je počinjeno pod zastavom NDH, onda on zapravo ne poštuje preambulu Hrvatskog ustava u kojem piše da je Hrvatska se temelji na zavnohu i još tamo stoji nasuprot NDH, ne? Jer onda ako se on ispričava za to, on zapravo prihvaća odgovornost za NDH i time ne poštuje preambulu ustava, ne? Da, ja se mogu složiti s vama, to je stvarno problem, ali ja bih rekao da je to do vlasti koja nas vodi, do ničeg drugog. Jer u onome trenutku kada mi dobijemo suverenističku nekakvu opciju na čelu države, ili barem koja će sudjelovati u vlasti na takav način da može takve stvari korigirati, mislim da neće biti nikakvih isprika za ništa, što mi nismo krivi, jel? Nema razloga se ispričavati za neke stvari koje se ne tiču uopće nas, niti današnje naše domovine.
Da. Ali ovo sad, ovaj Puljak ili ovaj iz Mosta, ne, on sad tamo nešto pjeva, ali ovaj na svadbi pjeva, evo zore, evo. Mislim, to je toliko jedna, toliko mi je smiješno i tužno zapravo, ne. Zašto? Znači, šta sad ima? Mjesto da kaže, ljudi moji, da, ono, maknite se i gotovo. Znači, da to odbije kao temu o kojoj želi raspravljati. Ne? Da kaže, daj, bježi ono čovječe. To je možda tu dublji jedan problem gdje se, ajmo reći, liberali, odnosno ljudi koji se vole nazivati liberalima, su liberali do onog trenutka kada njima to paše. Dok je to sve u skladu sa njihovim uvjerenjima, a u onom trenutku kada se to odmakne od njihovih uvjerenja, e onda nema slobode govora. Onda ne postoji sloboda govora, mislim, znamo i sami što je bilo u Jugoslaviji kad se pjevala Vila Velebita, evo pričali smo malo prije o tome. U Hrvatskom proljeću Vila Velebita je bila al pari, evo zore, evo dane ili Jasenovac i Gradiška stara. Znači, ljude se zatvaralo zbog pjevanja pjesme. I mi danas imamo ono što je već vani vidljivo, prije svega na zapadu, a to je ta kultura otkazivanja gdje se ljudi automatski šikanira zbog nečega što je napravio prije 10-15 godina. Bio je primjer gospođe Tomašić koja je napisala pjesmu Poglavniku davne, ja bih rekao prije 50 godina. Ona se nije nikom ispričala. Ona je rekla jasno i glasno, slušajte, moju obitelj su maltretirali Jugoslaveni i partizani i komunisti koji su bili na vlasti. I njoj je bilo prirodno prikloniti se drugoj strani koja je bila protuteža tome. Ali da se ja ispričavam nekome za nešto što sam napravio, ne dolazi u obzir. Jer taj princip isprike, to je otprilike kao ono kad idete, recimo, na sajam kupiti auto, i sad onda tu su situacije gdje se vi pogađate oko cijene, onda vi kažete moj auto je dobar, on kaže evo ja ću ti ponuditi toliko, i dakle vi pričate o cijeni, ne? A to je jedan logičan, zdrav i normalan odnos dvije strane koje čiji se interesi sukobljavaju i dodiruju, recimo. Ne? U ovom slučaju, kada se vi ispričavate, to je kao da vi, kad idete kupiti auto, cijelo vrijeme pričate, dozvolili ste da se priča samo o vašem autu, ne? Dakle, ne o tome koliko je ovaj ponuda. I onda, naravno, da ako ćete dozvoliti da se priča samo o vama, o vašem onome, vašem udjelu onoga u čemu ulazite u neki odnos, da ćete uvijek biti, znači, sredina će biti vrhunac i možete ići samo prema dole. Sigurno da druga strana neće dozvoliti da idete prema gore. Ne? Da, to je nažalost narativ u puno slučajeva u hrvatskim medijima. Ja ne mogu reći čak ni za novinare da nameću takve stvari, ja bih više rekao da je to stvar uredničke politike, a svi znamo da mediji ovise o novcu i o lobijima i o razno raznim strukturama koje nisu možda toliko vidljive, ali ja bih rekao da teško da ćemo taj dio, kako bih rekao, pomaknuti se od njega, jel? Znači da ćemo ga se riješiti tako lako. To je jedan umrežen sustav koji je, ja bih rekao, došao i proizašao iz one bivše države. Znači svi znamo, odnosno ljudi koji su stariji meni govore, mi smo prije čitali novine, ne naslove, jer si između redaka si mogao pročitati što se stvarno dogodilo. Danas to više niko ne prate, danas se pročita naslov i postali smo jedno površno društvo koje zapravo naslov ti govori sve, a sam meritum toga i daljnje istraživanje pada u zaborav. A to ću vam reći, uspjeh Franinog ovoga videa koje je objavio i upravo to. Znači što je on sebi odvojio vrijeme tražeći konkretne dokaze i konkretne statistiku zašto je nešto tu gdje je, odnosno zašto je Tomašević dobio toliko podršku i medija i općenito zašto ima takvu percepciju. Znači nisu to slučajne stvari, to su jedni duboki procesi koji se održavaju u našoj državi, protiv kojih se teško boriti, ali evo imamo, hvala Bogu, i podcast Velebit i slične medije koji pokušavaju ipak donijeti jednu drugu stranu u medijskom smislu u Hrvatskoj. Da, to je posljedica politike, zapravo jedne velike greške koju su hrvatski komunisti nakon 45. učinili kada su se polagano povukli pred jednim agresivnim nasrtajem od strane srpskih komunista tadašnjih, koji su zbog borbe prevlasti cijelo vrijeme upucavali komplekse krivnje, odgovornosti, Jasenovac, ovo ono zločini, šta ne znam, šta su sve u to vrijeme imputirali. I u hrvatskoj politici je tada prihvaćen taj gard postepenog povlačenja. Ne?
I to je dakle bilo ne samo u tim nekim političkim, partijskim odnosima i na saveznim razinama i na republičkim, nego i u intelektualnim krugovima, jednako i u medijima, na fakultetima, sveučilištima. Dakle, svugdje se je izgrađivao taj jedan kompleks krivnje i potrebe da se stalno reterira i da se povlači. Ne? Mi smo nedavno objavili ovu knjigu Živjela Hrvatska, gdje obrađujemo jedno povijesno razdoblje Hrvatske, ali na jedan drugačiji način, dakle, onako baš ulazimo u recimo, pokušavamo ući u to vrijeme da ljudi vide kako je to, recimo, 17. stoljeće bilo itekako dinamično i bogato svim ovim nekakvim interesima koji danas postoje i koji na slični način su pokretali onda ljude i danas. Dakle, to su jednoznačne silnice koje su tu stalno prisutne. I na taj način pokušavamo pokazati ljudima da ih znaju prepoznati danas. One kroz vrijeme mijenjaju imena, ali zapravo iste sile pokreću, šta znam, sve ove naše susjedne narode i gibanje u hrvatskom političkom tijelu. Dakle, imamo uvijek te neke političke stranke koje su za neke nacionalne interese, onda ove neke koje vole malo služiti nekim gospodarima, koje se onda dijele i ta, ne znam, jugoslavenske, mađarske, progermanske i tako dalje, kako je već bilo kroz povijest. E sad spremamo drugu knjigu koju otvaramo analizu velikosrpske ideologije kroz dokumente koje je ta politika od načrtanja pa do memoranduma 2 sustavno proizvodila. Ne? I sad tu je zanimljivo, recimo, kad vidite razdoblje početka 20. stoljeća, znači Crna Ruka, Moljevićeva Srbija, Srbobranje, dakle, to razdoblje i protagoniste koji su te dokumente radili, svi ti ljudi su nakon 45. godine, znači razno razni četnički ideolozi koji su u štabu Draže Mihajlovića ili nekim drugim takvim organizacijama koji su prilično zakrvavili ruke, imali taj jedan zločinačku kvalifikaciju, barem što se tiče nekog pravnog okvira. Svi ti ljudi su nakon 45. bili nešto sitno u zatvoru, pomilovani i doživjeli duboku starost u 70. i 80. godinama prošlog stoljeća, su prirodnom smrću sišli sa političke pozornice. Ne? S druge strane, svi hrvatski ideolozi koji su pripadali nezavisnoj državi Hrvatskoj ili nekim političkim idejama koje su bile u temelju te države su jednostavno, dakle, niko od njih nakon 45. ne postoji, osim ako je pobjegao neku Argentinu, Australiju itd. Ne? I sad, kad se vide te činjenice, onako na jednom mjestu kad vidite, dakle, ono, samo brojke datuma, rođenje i smrt, koja se, dakle, kad je u pitanju, dakle, hrvatski intelektualni dio, svi 45. kao odrezani završavaju, a ovi lijepo, onako, uživaju svojim još nekakvim političkim, društvenim statusima i do neke, kako bi oni rekli, zaslužene mirovine. E sad, kako to da ta jedna jednostavna, dakle, ono, brojke su tu nešto s čime ne možemo raspravljati, dakle, oni nisu dojam, oni su čvrsta faktografija. Kako to da, ono, da takav jedan uvid u te političke stvarnosti koje se događaju u Hrvatskoj i koje se događaju u Srbiji, kod hrvatske i političke i intelektualne elite ne dolaze onako na površinu da kaže, čekaj malo, pa čega se mi stidimo, ne, pa pogledajte što oni rade. Mislim, samo pogledajte televizijske programe ili emisije koje su na YouTube dostupne, na koji način se u mediji u Srbiji bave povijesnim temama, pa ono, kod nas bi to sve u zatvoru davno završilo, ne, makar jedna onakva emisija da se pojavi ovdje. Da, pa mi smo imali puno primjera, ja bih rekao, da li to nazvati uopće nekakvom cenzurom u smislu cenzuriranja javnog mijenja, ali kod nas je, ja bih rekao, vrlo jak utjecaj upravo tih struktura koje ne žele javnu raspravu otvoriti o ključnim pitanjima koje su ključne za poimanje uopće Hrvatske kao države. Jo? Znači, počeci domovine, ovo što vi govorite da ćete analizirati u vašoj knjizi, tu se jasno vidi, očekujem da će se jasno vidjeti ova smjer u kojem je kretala vanjsko-politička srpska ova politika, a ono gdje smo mi zakazali, dan danas zakazujemo je upravo u tome. Upravo to vanjskoj politici koja je problem Hrvatske od, ja bih rekao, pokojnog Franje Tuđmana. Gdje smo mi postali službenici drugih u odnosu na suverenu neku opciju koja bi zagovarala svoje stavove.
Da. E, to je to, sad, to je to pitanje, dakle, dolazi li, evo, vi ste, s obzirom na svoje godine, dakle, jedan mlađi naraštaj koji, evo, tu je bio Čirko neki dan, pa to mi, bilo mi ugodno to slušati, da postoji ta jedna, ono, ipak ležernost i bezbrižnost u, kada čovjek govori o tim nekim, za, trenutno za aktualnu hrvatsku politiku, ono, temama o kojima se gotovo ne smije pričati, a da se prije toga 5 minuta čovjek ne ispričava i posipa pepelom po glavi. Ne? Koliko je evo, u tom krugu, vašem krugu ljudi s kojima politički dijelite stavove i eto i te neke planove namjeravate realizirati, koliko može li se očekivati da nam dolazi naraštaj koji neće biti opterećen tim klevetničkim frustracijama nametnuti temeljem tih nekih povijesnih prijepornih epizoda? Pa, evo, ja ću vam reći, mladi su inače uvijek, ja bih rekao, hrabri, jel, u svojim nastupima, pa tako i Frano i dečke oko njega iz generacije obnove. Oslom i Neovisni za Hrvatsku nisu toliko stara opcija, znači to su ljudi sa dugogodišnjim iskustvom i u politici, ali to je većinom mladi kadar. Mi se naslanjamo na jedan elan koji imamo, ali kažem, nije tu sad samo pitanje svjetonazorskih tema, mi gledamo i na gospodarstvo i na ekonomiju koja je ključna, ja bih rekao, možda čak vi kad uspoređujete vani politiku, kada bi se trebalo reći da li je neko desno ili lijevo, to se u principu sve svodi na ekonomske politike. Znači, da li je neko, ja ću tako reći, to se naziva slobodno tržište, odnosno tržišnu utakmicu koja je fair i korektna, u odnosu na ono što mi danas imamo u Hrvatskoj, gdje vidite, na primjer, da Dalićka postaje šefica Podravke. Jel, mislim, to se nije u Sovjetskom savezu, su se takve stvari događale. Maknite nekoga sa mjesta ministra da bi došao godinu dana na jednu od čelnih funkcija hrvatskog gospodarstva, znači giganta u kontekstima hrvatskog gospodarstva. Jel. To su sve neki problemi koji terete, ja bih rekao, hrvatsko gospodarstvo i ekonomiju. To je ta jedna umreženost vladajućih koje jednostavno ne žele popustiti ni u jednom segmentu, a kamoli u ekonomskom. A ono što sam zapravo htio reći je, vani možemo vidjeti primjere, odnosno ne možemo vidjeti takve primjere. Jel? I to je glavna razlika. Ali ono što je kod nas problem je što se mi uvijek vraćamo u tu povijest našu koja još dan danas nije razriješena. Da smo mi riješili stvari, da smo rekli, ne znam, NDH je bila htjenje hrvatskog naroda da postane republika, odnosno da mi imamo svoju domovinu. To bi bila jedna stvar. Ali neke stvari su se događale koje niko ne može odobriti, niko ne može reći da su bile u redu. Onda kad je otišla ta vlast, došla je još gora vlast koja nas je godinama i desetljećima ponižavala i nametala nam taj kompleks manje važnosti svim Hrvaticama i Hrvatima. I puno njih je podleglo tom pritisku i dan danas mi možemo vidjeti ljude koji se srame nečega. Mislim, uzmite na primjer Mile Budaka. To je osoba koja je bio književnik prije svega. Imate s druge strane u Italiji Umberto Eco koji je bio otvoreni nacist. On je zagovarao neke političke ideje koje nisu bile u skladu sa možda njegovim čak ni pisanjem, ali dan danas vrednovan kao vrhunski književnik. Kod nas je to nemoguće. Pa da, kod nas imate recimo Jan Miljenko Smoje, koji je tamo kad je Slobodan Milošević počeo svoje političke putešestvije sa onim velikim mitinzima, pisao takve apologacije o Slobodanu Miloševiću, veličao ga je do kraja i dan danas je taj Miljenko Smoje u boljoj poziciji nego recimo jedan Budak koji je evo, napisao jedno kapitalno hrvatsko književno djelo Ognjišta, koje su 1940. bila je premijera u Hrvatskom narodnom kazalištu, Tito Stroc je režirao, Bela Krleža glavnu ulogu je glumio. Dakle, to je bilo ono, to je bilo šta, nešto najsnažnije što je u tom razdoblju hrvatska kazališna, dramska kultura imala i stvorila. Ne, danas je taj Mile Budak, tamo su ga sakrili, ne smije se o njemu pričati, ne, jer je on kao, eto, imao tu dvoznačnost i jedan politički rad. Ali, znači, Miljenko Smoje imao politički rad, ne, ali kod njega to nije problem. Dakle, njega se slavi, dakle, eto, ima je... autor je bio tih nekih serijala na televiziji, neki su bili bolji, neki su bili manje dobri, ali dobro, evo, čovjek je stvarno i radio, ne, zašto bi se sad njega stidili, ne, zato što je, eto, znači, ali zašto ne primijeniti ista mjerila, ili ćemo dozvoliti Budaku, ili nećemo dozvoliti ni Budaku, ni Spojenu, znači, jednako, na jednaki način. Međutim,
To je ono što ranije kad smo pričali o toj jednoj kulturnoj revoluciji koja se događa, pravila te kulturne revolucije su, evo, jedno od njih je, kaže, podijeliti ljude u neprijateljske skupine konstantnim otvaranjem kontroverznih pitanja bez nekog osobitog značaja. Ne? I sad mi ćemo o Budaku ili o Smoji raspravljati, ne? Pa ćemo raspravljati o ovim pozdravima, šta je ovaj Pulja pjevao ili nije pjevao, ili ovaj drugi iz Mosta, šta je pozdravljao, šta nije. Dakle, a u pozadini toga će netko preuzeti Podravku. I onako 10 milijardi kuna preusmjeriti u neke fondove stranačke, pojedinih gospodarskih lobija. Ne? Dakle, veliki dečki rade posao, a mi mala djeca se tu, dakle, igramo sa ovakvim nekim pričama, jer smo pristali i prihvatili da nam to budu teme. Ne? Da, ja se slažem, mislim, da se razumijemo, ove svjetonazorske teme su jako bitne. Bitne su u kontekstu da ih mi moramo riješiti, da moramo napokon reći što znači biti Hrvat i da se svaki Hrvat ili Hrvatica ne srami svoje povijesti. Kakva god ona bila, partizanska, ustaška, ili uskočka, hajdučka ili bilo kakva druga. Mi moramo to staviti u povijest. 90. godina smo se izborili za Hrvatsku, odnosno vaša generacija, evo, ovaj, starija generacija od mene se izborila za Hrvatsku i na tome im hvala. I mi moramo staviti to kao temelj budućnosti svih mladih i naše budućnosti općenito u kontekstu Europske unije u kojoj sada pripadamo tako kakvi jesmo i koji smo ušli na takav način kakvi jesmo, sve zahvaljujući vladajućima i njihovoj podaničkoj politici prema stranim vladarima. Iako to nije možda toliko izraženo kao što je to bilo u prošlosti, ali nemojmo se zavaravati, gospodin, odnosno predsjednik vlade Plenković, podiže minimalac, ne zato što on želi bolje hrvatskom narodu, nego zato što je Europska komisija naredila da se minimalac mora, kako bi rekao, standardizirati na razini Europske unije. Kako ćemo mi pratiti gospodarstvo jedne Njemačke ili Irske, kada svaki otac ili majka u Hrvatskoj žele da se, odnosno 70% njih, pardon, bilo je istraživanje, žele da se njihovo dijete zaposli u nekom ministarstvu. Pa kako mi možemo gospodarstvo očekivati u tom slučaju? Da, ovaj. Ajmo još malo o tim mladima, dakle, naraštaju koji dolaze. Ajmo vidjeti što su to sve hrvatske majke rodile. Ne? Idemo nasekirati još malo ove trolove oko Tomislava Tomaševića. Dakle, za njega se svrstava u mlade. Ne? Iako, evo, on je stariji od vas koliko? Mislim da je 40 godina on ima. Tu znači, šta? 7-8 godina. 7-8 godina, ja. E sad, znači, već smo ranije rekli da je uspješan u skupljanju novaca. Je. Odlično, 26 milijuna od 30. do 40. ili čak i ranije je on to počeo skupljati, to je dobro. Međutim, projekte koje je on tu predstavljao, dakle, jedan je bio LGBT, feministički pristup izrade javne rasvjete. I znakovlja prometa. Da, to je onako dosta zanimljivo, ne znam kako je to rasvjeta. Pa evo, ne znam, ja sam inače se bavim sa marketingom i dizajnom i prvi put kad sam vidio da se da zagovara prometne znakove koje su prilagođene transrodnim osobama i LGBTIQ+, ili kako već imaju, sad ne znam ni koliko već slova imaju tamo nanizanih, ovo sam iznenađen, jer mislim, sama piktografija unutar znakova je zapravo stavljena na minimum kako bi bilo jasno svima, jel? Ali očito oni nalaze probleme. To vam je, znate, onako kao na primjer imate ove kućanice u predgrađima SAD-a i one vam, sve im je u životu lijepo, imaju novaca, osigurane su financijski i onda ne znaju s čim će se baviti u životu i onda shvate da vjeverice na njihovim drvećima imaju užasnih problema jer neko je postavio hranilicu za ptice koje one ne mogu dobiti. I one traže prava za te vjeverice. To je stvarno bilo nekoliko slučaja takve u SAD-u. I to je ono što mi želimo spriječiti u našem društvu. Mi kao jedna suverenistička opcija ne želimo se baviti trivialnim stvarima, a to su trivialne stvari. Gledajte, ne možemo mi sad raspravljati o znakovlju koje će biti LGBTIQ+. Nije ne ovo javna rasvjeta, pa mi nije znam kako je to javna rasvjeta. Još gora opcija, evo, ne znam, možda su oni više osjetljivi na lukse, pa onda možda im je prejako kada stanu ispod lampe, ne znam, evo, iskreno, začuđujuće mi je. Ne? Drugi projekt je bio smanjivanje utjecaja krivolovaca na održivost flore i faune u Hrvatskoj. Ne?
Ok, znači... To je zanimljivo. Je zanimljivo, ja čak ne bih rekao da je to problem samog tog ovoga programa, pitanje je šta je on napravio tog programa. Jer puno tih, ja bih rekao, ovih poticaja koje dobivaju razno razne udruge su ogroman problem i prije svega najbolji način za, ja bih rekao, financiranje određenih političkih opcija. Vi ne možete meni reći da on sa tih 26 miliona kuna koje je skupio u, ne znam, zadnjih 10 godina, da nije na osnovi toga došao u Hrvatski sabor. To mi niko ne može reći. Zašto znam da je to apsolutno istina. Pazite, vi 26 milijuna kuna imate na raspolaganju, to je stvar networkinga sa ljudima, sa drugim udrugama, poticanje nekakvih, ajmo reći, akcija koje sasvim sigurno imaju političku konotaciju. A primjer toga vam je možda najbolji, sada, evo, hvala Bogu, više nema u hrvatskoj policiji, Vesna Pusić i njezin brat, koji su ne znam koliko stotina tisuća kuna gurali, odnosno Vesna je dala svome braci na račun, kako bi on promovirao rat koji se događao u Ukrajini, odnosno u Donbasu i u ostalom, Denis Šeler vam je možda i više pričao o tome. 250 tisuća kuna, ja sam pitao ljude koji su iz ukrajinske zajednice u Hrvatskoj, jel se nešto događalo od toga? Niko mi nije znao odgovoriti, gdje su ti novci potrošeni. A možda Vuk i Magare znaju gdje su nestali ti novci. Sigurno, sigurno. E, ali onda zanimljivo recimo ta njegova marketinška dosjetljivost, kako je svoju udrugu nazvao institut, ne? Mogu je nazvati imunološki zavod ili recimo klinički bolnički centar ili ured predsjednika, ne? Ili možda recimo mogu je nazvati udrugu Hrvatska demokratska zajednica. Ne? Da. I, dakle, na taj način bi dobio još veću težinu u tom svom političkom djelovanju, a sad to je očito bilo potrebno s pozicije tih nekih sponzora koji su, znači, Sanader je bio da reži prema njemu i Milan Bandić. Čim je prestao mu Bandić davati, odmah je počeo, odmah su, jel možemo i tako dalje, stali napadati Bandića i njegovu stranku. Ne? Ovi Soroševci i ta stranka Zelenih su zanimljivi iz jednog drugog parametra. Oni su mu dali, čini mi se, nešto oko 9 plus 5, nešto 10, 15, barem ovo što je vidljivo, milijuna kuna, što je vidljivo sa tih njihovih web stranica. A to je zanimljivo iz razloga jer se oni zalažu za useljavanje migranata. Ne? I tu se sad postavlja jedno sasvim opravdano pitanje. Ako su ti Zeleni i Soroševci dali toliko puno novaca Tomaševiću, očekuju li oni onda da Tomašević, ako postane gradonačelnik Zagreba, počinje provoditi njihove političke ciljeve, to onda znači useljavati migrante u Zagreb. Znači li to da ako će Tomašević postati gradonačelnik Zagreba, da ćemo možda imati neke kvartove u Zagrebu gdje će se graditi stanove za migrante, neke socijalne pomoći, kategorije za njih, za njihove obitelji itd. Gledajte, gospodin Soroš je prije svega poznat kao investitor. Nije on osoba, nije on toliki filantrop da samo daje novce šakom i kapom i da ne očekuje ništa za uzvrat. Tako da nemojmo se zavaravati da svi ti novci koje je dobio Tomislav Tomašević će ostati na tome da na tim projektima i da će se s tim završiti. Vjerujte mi, znači, kad su se davali ti novci, znalo se u kojem smjeru se ide i koji su planovi. Da, i šta mislite o vas? Vaš kolega Karačić ima jedan bliski susret treće vrste, kako ste to veli, sa Tomaševićem, o tome ćemo možda u nekom sljedećem podcasta, ali temeljem toga, dakle, ipak neke informacije onak iz neke blizine imate o tom čovjeku. Dakle, kakve su njegove namjere? Hoće li on zaista ići u pravcu da postavi feminističku rasvjetu, LGBT znakove, da useli migrante, da krivolovcima postavi šta znam kakve zamke i tako dalje. Je li to neki program koji možemo očekivati, dakle, neke promjene u načinu ustroja gradske uprave? Pa ja bih očekivao da će biti promjene i da će upravo takve politike on zagovarati u budućnosti. I to je onaj razlog zašto smo se mi uopće htjeli aktivirati još jače tijekom ovih lokalnih izbora. Želimo upravo to spriječiti. Znači, sve te politike koje on predstavio, ja uopće nemam sumnje da on i želi provesti. A pitanje sad tu, znate koliko toga je zapravo vidljivo. Jer čak ta LGBTIQ plus rasvjeta i prometni znakovi su bili donedavno na njegovoj stranici. Sad ih odjedanput nema, jel? Ali uopće ne sumnjam da će on provesti. I pitanje je koliko još takvih politika
koje će on zagovarati u skupštini, koje će provesti na kraju krajeva i sve na uštreb hrvatskih, odnosno zagrebačkih, zagrebčana i zagrebčanki i njihovih financija, jel? Odnosno prireza i poreza i svega ostaloga što mi dajemo. Da. Temeljna odrednica gradske politike za ovih, dakle do ovoga, do izbora, znači Bandićevo razdoblje kad je bilo ovaj, ma i prije ranije, mislim, kad se sjetim i 90-ih, nije bilo bitno drugačije, dakle, možda malo bilo ipak drugačije, sad da se ne ugrizam za jezik. Dakle, temeljna odrednica jest da sve što je grad nabavljao, plaćao radove, jest bilo barem dvostruko više nego što su bile tržišne cijene za te proizvode ili za te usluge. Ne? I to onda znači da je grad zapravo uzgojio jedan široki krug različitih poduzetnika koji od javnog natječaja do javnog natječaja uskaču sa svojim već uigranim timovima kako bi na tim natječajima dobili te poslove i to iz razloga jer tu ostvaruju nevjerojatno velike prihode. E sad, ako će netko doći na mjesto gradonačelnika i reći od danas više to nećemo tako raditi, dakle od danas će recimo Zagreb nabavljati stvari po tržišnim cijenama, to onda znači da će se taj koji to napravi, ako napravi, naći na nišanu, po meni je tu onako jedno nekoliko stotina različitih kooperanata koji će, ukoliko bi se to provelo, ostati bez te ekstra zarade i odjednom će morati raditi po nekakvim tržišnim zakonitostima. To onda znači zasuči rukave i brate mili, odi tamo kopaj za te stupove onoliko tako koliko to vrijedi. Ne? Upravo to bi trebali očekivati od budućeg gradonačelnika, ali vjerujte mi, to se neće dogoditi. Jer Tomislav Tomašević do sada na koji način je funkcionirao i kako su mu dolazili novci i šta je radio za te novce, odnosno koliko se treba pomoći za te novce, sasvim sigurno neće odustati od takvog načina upravljanja, samo što eventualno što će se promijeniti su upravo ti kooperanti. Naći će se drugi ljudi, eventualno neki sponzori koje kakvih zaklada koji će možda sutra prekosutra preuzeti glavnu ulogu u gradu Zagrebu. Ali ne očekujem neke tektonske promjene u smislu upravljanja samog grada. Dobro, recimo ako Filipović dođe ili Vesna Škare. Filipović je bio u koaliciji. Filipović je bio u koaliciji sa Bandićem zadnje 4 godine. Nisam ga baš čuo. Možda je izučio zanat tu. To sasvim sigurno, ali ne bi ja očekivao previše ni od kojih ti koji ste vi nabrojali, iskreno. Jel on spada u tu skupinu mladih političara, novih nada, nekompromitiranih i tako dalje? Pa, sad je pitanje koliko je neko iz HDZ-a nekompromitiran, evo. Pa ću ja sad na tome, mislim da je to dovoljno. Da. Pa dobro, što mislite, dakle, HDZ? Evo, sad neki dan je u Hrvatskom tjedniku izišao jedan tekst nevjerojatnog naslova, autor je Stjepan Tuđman, sin predsjednika Tuđmana, ne? Gdje kaže... Andreja Plenkovića treba zauvijek maknuti iz javnog i političkog života, otprilike tim riječima. To je stravično, znate, ako to kaže sin predsjednika Tuđmana, pokojnog, dakle, čovjek koji na neki način govori u ime obitelji Tuđman, na takav način da isključuje sadašnjeg šefa HDZ-a, i to čovjeka koji se poziva na, Plenković se poziva da HDZ njeguje ostavštinu Franje Tuđmana, a evo sin Tuđmana kaže treba ga zauvijek ukloniti. Pa sad, kako to staviti jedno uz drugo, ne? Kako to smjestiti jedno pored drugog? Gdje su tu ljudi, članovi HDZ-a? Pa ne možemo sad sve istvrstati u tu nekakvu klijentelističku političku formu, pa vjerujem da tamo ima poštenih, dobrih ljudi koji zaista imaju ideal nekako ima Hrvatske države. Ja vjerujem da ima, ali to su ljudi koji, mislim, ja znam osobno ljude na lokalnoj razini koji stvarno mogu reći da su izvrsni ljudi, a članovi su HDZ-a, ali ti ljudi ne odlučuju ničemu. To su jednostavno ljudi na terenu koji smatraju da je HDZ ono što je bio 90-ih. Njima sutra da Pupovac dođe na čelo HDZ-a, on bi možda i rekao, pa znate, ali ipak je to HDZ. I to je možda suštinski problem ovoga svega, ali dobro, vidimo mi jednu tendenciju iz izbora i izbore, sve manji broj glasova koje HDZ dobiva. Čak ne u ukupnom broju stanovništva, nego u postotku. Znači, to su neke stvari koje mislim da se mijenjaju i sa nekim novim naraštajima, znate, da će se kompletno promijeniti.
mislim, uzmimo primjer Mojsija koji je prolazio kroz pustinju 40 godina. On je prošao 40 godina kroz pustinju, ne zato što da nije mogu naći izlaz iz pustinje, nego se morao mentalni sklop tih robova, odnosno mentalni sklop sužanjstva se trebao njima promijeniti u glavama. Oni su morali shvatiti da više nisu robovi, da su slobodni. Mislim da će se, da je samo pitanje vrijeme kad će se dogoditi u Hrvatskoj, ali mislim da je prvi korak razbijanje te hobotnice umreženosti i koruptivnosti na razini države. Mislite da je ova politička jedna neću reći, jedna rezigniranost onako većine ljudi, ta neka letargija, ta neka okretanje od te svojim nekim malim životima, mikrosvjetovima, da je to dio te neke pustinje, da smo u tom nekom procesu gdje treba izumrijeti ovaj stari naraštaj koji je stasao u tom da. Jugoslavenskom duhu sluganstva, da je to nešto što je ovaj gore iznad nas pripremio za ja ću vam reći, mislim da je ta averzija prema politici, bavljanje politikom od strane ljudi je upravo ono što oni žele. Oni žele što manju izlaznost na ovim izborima. Oni žele da bude 20% i za tih 20% bude samo stranačka vojska HDZ-a i SDP-a. Oni bi bili najsretniji. Vi ako pogledate sve zakone koji su donosili u zadnjih 5-6 godina, oni su svi išli u korist HDZ-a i SDP-a, odnosno velikih stranaka. A svi oni koji žele nešto promijeniti u ovoj našoj domovini, ipak kreću iz nekakvih manjih stranaka s ciljem ipak nekakvog utjecaja na vlast. Jer u HDZ-u teško da ćete vi doći do ikakve relevantne pozicije ako vas neko ne gura od ozgora. Ako vas neko gura od ozgora, to znači da automatski nećete ništa mijenjati, jer ta osoba koja vas gura je već umrežena. Vi kad dođete na njegovu poziciju, opet ćete na isti način nastaviti. Tako da ja mislim da ljudi moraju shvatiti da se moraju početi baviti politikom. Ona se bavi vama, odnosno nama svima, i samo je pitanje trenutka kad ćemo to svi shvatiti. Ja bih volio da je puno više mladih uključeno u to, jer tu, ono, kao što sam rekao, donosi jedan elan, jednu novu perspektivu, jednu novu viziju za Hrvatsku. I vjerujem da će mladi, da će ove generacije Hrvatsku iznijeti na pravi put. Trebat ćemo malo pričekati za to, ali doći će i taj dan. A što mislite onda da Hrvatskoj prestoji ta jedna vrsta revolucije, recimo, da dođe, da bi se dogodila ta smjena tih starih, da se uklone ti stari politički kadrovi koji su stasali u tom jednom kumrovačkom svjetonazoru i oslobodili to novim neopterećenim, hrabrim ljudima koji žive taj svoj nacionalni identitet bez straha, kompleksa, frustracije i tako dalje. Da, slažem se da bi trebalo biti jedna promjena u, ja bih rekao, prije svega u svijesti Hrvatice i Hrvata, pogotovo ovih mladih. Ne bi to nazvao revolucijom. Revolucija ima poprilično loše konotacije u mojem poimanju, u nekakvom političkom žargonu, ali promjena je svakako na putu. Pitanje mislite, je samo kad će R, pa će ostati evolucija. To je bolja opcija svakako. Neka nadgradnja, da. Ali dobro, ipak, znate, te snage su vrlo snage, neće oni dozvoliti da, znate, ono, da kada bi se izborima moglo nešto promijeniti, odavno bi demokracija bila ukinuta. Ne? Sad, neće oni dozvoliti da tek tako sad na izborima tu preuzme vlast. Ne? Ja se slažem, neće biti lako, ali to onako, ja bih rekao da je politika jedan dugotrajan proces. Ja tako bar imam poimanje politike, ništa ne može biti preko noći. Imali smo mi raznih opcija i kandidata koje su zagovarale, pa je bilo hapšenje 3000 ljudi preko noći, što možda čak i ima smisla, ali to se ne može dogoditi preko noći. To je jedan sustavan problem koji mi moramo korijenito riješiti. Jer ako to radimo na takav način, niko neće osporiti da sutra neko dođe da se opet ista stvar vrati na početak i da bude početno stanje protiv kojeg smo se borili. Tako da mislim da moje poimanje politike je mijenjanje hrvatskog društva. Sve ove ostale dnevno političke stvari su u trajanju od 4 godine. 4 godine neki zakon vrijedi do onog trenutka dok mi ne dođemo na vlast i dok ga ne promijenimo. I tako moramo shvaćati politiku. Mi ako krenemo u izmjenu društva, u izmjenu svijesti naših građana i sugrađana, što se tiče i suverenističkih politika i ekonomskih i svih ostalih,
to će biti bolje za nas. I mislim da je to pravi smjer gledanja na politiku, jer kažem, teško je nešto promijeniti preko noći, a pogotovo ne ovako nešto što je umreženo do te mjere da ljudi se boje kandidirati. Mi smo imali nekoliko ljudi na lokalnoj razini koji se boje kandidirati zbog lokalnih šerifa koji su u njihovim općinama i gradovima. Razumijete? To je selo jedno, praktički ovisi cijelo selo o troje ljudi koji su tamo samo zbog svoje plaće. To je jedan strah koji se uvukao, pogotovo u ruralnim dijelovima. Lako je nama govoriti u Zagrebu gdje je 700.000 ljudi. Ali vi dođete u selo gdje je 2.000 ljudi, pa probajte onda ići protiv glavnog šefa u općini ili u selu. Ja. Nije to laka stvar. Da. A kako je situacija kod mladih? Vidimo da i lijeve i desne pozicije okupljaju oko sebe mlade ljude, neki mladi ljudi. Ima ona jedna misao, ne znam, to pripisuju Churchillu, ali mislim da je stariji od njega, da je biti ljevičar u mladosti pitanje hrabrosti, a ljevičar biti u starosti je to već sad pitanje gluposti. Zdravog razuma bi ja rekao. No dobro, dakle, evo, biti ljevičar kao mlad čovjek, to je znači ipak, eto, jedna, biti spreman, boriti se za neke ideale, revolucionarno, evolucionarno, kako već, kako je, kad pogledate, dakle, ovaj mlađi naraštaj, koliko je tu, koji omjer, koliko mladi ljudi preferiraju neke desne i nacionalne opcije, koliko te neke lijeve, neojugoslavenske, globalističke, liberalne, anacionalne i tako dalje? Pa, mislim da je bilo istraženje prije par godina koje je pokazalo da su mladi puno konzervativniji od, ajmo reći, izgrađenih osoba. Tako da mislim da postoji jedna zdrava struktura mladih koja želi određene promjene u smislu svjetonazorskog i suverenističkog i državnotvornog djelovanja. I ja bih očekivao, pa reći vam, ja se mogu složiti i s vama, mladi jesu poduzetni, hrabri, žele revoluciju, žele, kao što ste sami rekli, promijeniti nešto preko noći. Ali moraju, ne smijemo im dopustiti da izgore. To je najveći problem. Mladi se aktiviraju, krenu i shvate da ne mogu to napraviti preko noći i tu padne sve u vodu. Ali ako postoji jedna, ja bih rekao, iskusna opcija koja je već prošla te neke stvari i koja njih može usmjeravati i upozoravati ih na sve one probleme, odnosno pripremati ih na sve ono što ih možda očekuje, mislim da imamo velike šanse da budućnost Hrvatske će biti sigurna. Da, vidite, oblikovatelji svijesti, znači evo, ranije smo govorili o Zagrebačkom sveučilištu, koje sada izgleda se polagano HDZ počeo pripremati, valjda prodaju sveučilišta strankama ljevice. Imamo hrvatske medije, Hrvatsku radioteleviziju, prije svega, a jedan značajan dio hrvatskih medija je u vlasništvu, evo, srpskog kapitala, kao se to kolokvijalno kaže, bar 50%. I onda tu vidimo da se tu afirmiraju nekakvi jugoslavenski sentimenti, nekako je to bilo sve super lijepo u Jugoslaviji, nekako su bili riješeni međunacionalni odnosi, bilo je posla za svakoga, nitko nije bio gladan, putovalo se u Trst kad se trebalo kupiti nešto u luksu. Da, svi su ljetovali besplatno, bili onaj K-15, pa razno razne sindikalne intervencije kad god je trebalo. Evo, tu i tamo je možda malo falilo kave ili čekalo se u redu benzina. Za kruk, jasno. Da, to je sitnica, ali to je simpatično, jer su se ljudi onda družili dok su bili u redu, pa su se upoznavali, veselili i tako dalje. Gledali smo sad neke serije na televiziji, Crno-bijeli svijet ili Dnevnik velikog Perice, gdje je to sve prikazano u jednom onako ozračju kako je to bilo lijepo, romantično, nevino, nedužno, simpatično, ali zapravo, bez obzira, ali takva jedna kampanja djeluje, pogotovo na mlade ljudi koji nemaju iskustva, koji nemaju ni znanja, nemaju spoznaje toga što je bilo sad, eto, u nekim obiteljima će stariji to mladima ispričati, ali negdje neću. I sad stvara se ta jedan novi svjetonazor tih virtualnih iskustava koji onda se vješto kroz te medijske platforme onako instalira u svjetonazore i u te kritičke sustave mladih ljudi. Što mislite, cijela ta kampanja, je li to slučajno sada se dogodio jedan set autora kojima je baš eto sinulo da naprave takve nekakve televizijske serije ili je to dio jednog plana, recimo? Da, pa gledajte, u marketingu općenito i predstavljanju bilo kakvog proizvoda, a ovdje je proizvod nekakva mladost, bi ja rekao.
Vi kad bi mene pitali koji vam je najljepši period života bio, ja bih rekao dok je Sanader bio živ. Odnosno dok je Sanader bio na vlasti, pardon, politički živ sam htio reći. Ne zbog Sanadera, nego je to bio, ja sam bio na faksu, bio sam bezbrižan, bavio sam se sa XY stvari koje su me zanimale i to je nekako, ajmo reći, sentiment nostalgije koji nas vuče u vremena i to vidimo kod jako puno ljudi koji govore joj kako mi je bilo lijepo u Jugoslaviji. Nije njima bilo lijepo u smislu da su imali sve što im je potrebno, ali njima bilo lijepo jer su onda bili u cvjetu svoje mladosti. Jel? To su svi ovi penzioneri danas koji možemo vidjeti, koji nisu bili ni na koji način potlačeni od strane te države. Jel? Ali kad mi razmislimo na koji način ta država funkcionirala, da ljudi nisu imali za kruh, da si morao svaki drugi dan eventualno natočiti gorivo u svoj automobil, onda vidimo sve manjkavosti i ja bih rekao mane tog sustava. A sad što se tiče, prosite, pitanje je bilo za... Je li to takvo friziranje naše prošlosti slučajno ili ne, to nije plana? Nije slučajno, to kažem. Oni cilje upravo na te nostalgične nekakve pobude, osjećaje i pokušavaju prikazati, ja bih rekao, neposrednim putem jednu želju za vraćanjem onog bivšeg sustava. Ja. Mi imamo paradoksalne situacije gdje ta opcija koja zagovara povratak Jugoslavije poziva se na prava gej parova i LGBTIQ plus osoba, a taj sami režim koji je tada bio na vlasti bio ih zabranio. Ja. Tako da je tu stvarno paradoksalna situacija gdje ja mislim da fali manjak prije svega, ja bih rekao, obrazovanja u kontekstu da ljudi znaju što zapravo zagovaraju. E, ali ako to nije slučaj, ako je to dio plana, čiji je to plan? Koji su ciljevi tog plana? Kažem, mislim da je tu jedan kompleksan sistem koji zapravo pokušava u celofan zapakirati, kako bi se po Zagrebu čeklo, drek. Znači, tu je nešto što nije valjalo, oni daju novo ruho, stave mašu na to i kaže, evo vidite kako je ovo bilo lijepo. To je u principu cijela priča toga. To je zapravo standardna marketinška priča oko bilo kojeg proizvoda koji je prošao svoj rok trajanja, odnosno svoj životni vijek. Morate ga reanimirati, morate izmisliti nešto novo kako bi pokrenuo interes za tim proizvodom. A oni upravo kroz Tomaševića i slične opcije upravo to rade. Da, mi sad u toj knjizi koju pripremamo, evo, prikupili smo nešto materijala oko memoranduma 2, koji još uvijek onako jedan polutajni dokument. Gdje su zostalo vidi, govori o tom veličanju tih jugoslavijskih sentimenata sa ciljem da se ponovo stvaraju neke veze bivših tih jugoslavijskih republika. Ne? E sad ako je to dio jednog plana, ako se želi dakle, na toj politici ko nas bre zavadi, pokrenuti, potaknuti neke nove političke i društvene odnose, vodi li to onda opet je li moguće uopće razgovarati o tome da netko na ovim prostorima sanja, razmišlja, planira kroz, ne znam, 5, 10, 20 godina kad se možda promijene međunarodne okolnosti, dogodi se nešto, da kao jedna rezervna opcija za takvu neku situaciju bude bum, opet, ajmo nekako prisajedinjenje. Ja mislim da nije njima to nikada izašlo van iz njihove glave i da je to zapravo na neki način... Kome njima? Prije svega komšijama sa druge strane. Mislite srpskoj politici Srbije? Da. Mislim da oni rade na tome, a mogu vam reći da se njihov utjecaj najviše vidi u vanjsko-političkim djelovanju. Poznavajući prilike kakve su bile u Briselu i način na koji su oni zagovarali neke svoje, ajmo reći, stavove, a nisu bili punopravni članovi, dan danas nisu Europske unije, mislim da se mi kao Hrvatska možemo posramiti na koji način mi to odrađujemo u odnosu na Srbiju. I mislim da oni to puno pametnije rade od nas. Mislim, oni ulažu u kulturu. Vučić je nedavno napravio ovu Daru iz Jasenovca. Kultura je, ja bih rekao, jedan ključni segment našega društva i izmjene tog poimanja Hrvatske kao domovine. To ste i sami spomenuli. ZG 80, odnosno 80, ovo što je bila emisija, to nije slučajno.
Kultura ima jako velik utjecaj na hrvatsko društvo i na buduće naraštaje koje dolaze i mislim da je sve to upakirano, kažem, oni samo traže druge načine da se provedu neke stvari. Bilo to na ekonomski način, znači ulazak njihovog kapitala na naše tržište ili kroz te kulturne djelatnosti, mislim, gledajte, vi pogledajte u osnovnom hrvatsku kulturu danas i koliko je ona ovisna o državnom proračunu, sve će vam biti jasno. Pitanje je zašto naša vlast sadašnja ne želi to promijeniti. Zašto naša sadašnja vlast upravo financira razno razne filmove, projekte koji rade apsolutnu štetu Hrvatskoj, ne samo na hrvatskoj političkoj sceni, nego na svjetskoj i europskoj političkoj sceni. Da, prije dva tjedna bio jedan svećenik dominikanac, nego sad cijeti imena, ima jednu na nedeljnoj propovjedi koju je prenosila Hrvatska radio i televizija, uz ostalo rekao da je glasanje za HDZ, SDP, da je to dakle održanje, ili možemo da je to sve dakle isto, da je to održanje postojećeg stanja, status quo, ne? I još je ovaj, znači kritizirao je taj politički establishment i onda je još rekao da vezano uz Stepinca i proces proglašenja svetim je pokazao na neke bradate sveštenike koji su, čini se, sveštenici opasnih namjera, tako nešto. Digla se kuka i motika na njega, ne? Ali nisam čuo da su iza tog svećenika stali biskupi koji su i sami, recimo, kritizirali dakle, ponašanje Srpske pravoslavne crkve u procesu proglašenja svetim blaženog Stepinca. Evo, za politiku mogu razumjeti, tako je on dakle, kritizirao HDZ da će ga onda napadati, ali mi je ovdje jasno kako to, ranije ste spomenuli da ste bili u Sjemeništu, ne? Pa eto, možda ste malo bliži okvirima i načinima razmišljanja same naše hrvatske katoličke crkve. Kako to da, a ključ svega kod svih političkih promjena uvijek počinju najprije se događati neki duhovna gibanja među ljudima. I kako to, imam dojam kao da ta naša crkva je nekako zaspala neki višegodišnji zimski san i tu i tamo se nešto malo trzne, počeše, ali nikako da vidi da stvari su zavrijedile, da se stane, ustane i da se počne malo konkretnije grmiti sa oltara. Da, mislim, ovako, moje poimanje crkve, zapravo moja inače obitelj je jako povezana sa Franjevačkim redom prije svega, s obzirom na Sinj i na Sjemenište koje se tamo nalazi. I mogu vam reći da crkva u puno toga, ja bih rekao da ima previše možda strpljenja za neke stvari. I tu vidim najveći problem. To njezino strpljenje eventualno, ja bih rekao, izgube tajming za određenu akciju i jednostavno sve prolazi nekako neodgovoreno. Jel? Što se tiče samog Stepinca, mislim da je tu bespredmetno uopće raspravljati o njegovoj svetosti i svemu onome što je on napravio za hrvatski narod i za katoličku crkvu i sve ono što je, ja bih rekao, nekakva njegova ostavština u smislu budućnosti Hrvatske koju danas, ja bih rekao, možda bi se on čak i sramio. I način na koji fali ta njegova jednostavno odrješitost i stav da se svi mi založimo za nešto što znamo da je istinito, što je pravedno i da nas ne bude sram, a kao što sam rekao, da se ne ispričavamo nikome za svoje stavove. Svi mi imamo svoje stavove, bili oni pravi ili krivi, a zašto bi se ja ispričavao nekom za svoj stav? Da, pa to mi je jasno, zar ne bi trebao biti san svakog biskupa u Hrvatskoj da ima mogućnost doživjeti i proživjeti ono što je Stepinac doživio, dakle da svjedoči za istinu i da zato bude proganjan. To je, dakle, u temeljima kršćansko-katoličkog nauka je to blago vama koji ste bili proganjani, vas, jel ono, kad se govori o blaženstvima. Ne? Dakle, to je ideal svakog svećenika da može svjedočiti i da zato bude proganjan kao što je bio Stepinac. Ne? I sad nije mi jasno kako to da svi se pozivaju, Hrvatska crkva u Hrvatskoj se poziva na Stepinca, da je to on temelj naše crkve, a niko da, ono, evo, tu je prilika, svatko može ono preuzeti na sebe dio te njegovog načina kako je svjedočio istina. Imam dojam kao da nekako svi prepuštaju drugome, pa daj ti, ono, ne. Evo, ja ću biti džentlmen, pa tebi ću prepustiti da budeš Stepinac. Pa gledajte,
Ja bih zapravo, reću vam jednu rečenicu, pa možda ću to objasniti, nema puno demokracije u crkvi, što je možda i dobro. A s druge strane, upravo ovakva situacija se događa. Da, jer to je ono, to je, kako bih rekao, apostoli su svi završili takvim nekim, ono, uglavnom su svi bili, nasilno smrću, osim Ivana, čini mi se, on je tamo umro od starosti, ne? Ali, dakle, svi su zbog svjedočenja Isusa stradali, ne? Dakle, to je onda neki ideal tip svakog svećenika ili osobito biskupa, ne? Kako to da, da propuštaju priliku da postane stepinci? Evo, ja iskreno mogu reći, teško mi to odgovoriti, pogotovo u ime biskupa, jel, kažem, svi moji iz obitelji su većinom bili iz franjevačkog reda i to je nekakav narodni, ja bih rekao, red kojeg svi mi znamo da je baštinio hrvatstvo i da je očuvao hrvatstvo ne samo u Hrvatskoj, nego u Hercegovini i Bosni, središnjoj Bosni, jel. I mogu vam reći da su oni poprilično bili uvijek jasni. A sad, zašto neko ne želi nešto reći, to stvarno ne mogu komentirati niti. Da, ma ne, naravno, ja ne mislimo mi ovdje da bi tu trebalo, šta znam, ići u nekakve drastične promjene. Dakle, naša katolička crkva je naša crkva, naši Jasne. Biskupi su naši biskupi, treba i svakako i poštivati i pratiti u onome što oni govore, ali ovo je možda mali jedan sitni detalj, možda nisu primijetili da im je sad odlična prilika da postanu stepinci današnjeg vremena. Ne, možda im je to promaklo, pa evo, zato mi to ovako tu često govorimo, iznosimo, da evo, ljudi, pa evo, prilika je, možete evo, svjedočiti o istini, baš kao što je stepinac. Nije mi jasno kako to da to ne primijete, taj sitni detalj da im je odlična prilika danas za to. Ne? Da, evo, ne znam šta bi vam govorio. Nije potrebno. Da. No dobro, šta idete na izbore sad tu za gradsku skupštinu, koliko vidim, šta očekujete? Pa očekujem da ćemo biti najčvršća oporba i brana Tomaševiću i cijelom onom crvenilu koji iza njega stoji. A da, možda Tomašević uopće, možda svi nepotrebno na njega nišani, možda će u drugi krug ući sa, šta ja znam, da li će to biti Škoro ili Filipović ili tako, i onda se oko tog drugog kandidata bude skupila sva, jer Tomašević ima tu neki čvrstih nekakvih 30%, ne? Znači ovi ostali kandidati imaju, znači 60-70%, i onda možda ako Tomašević u drugom krugu bude Škoro, Filipović, Vesna ili neko, će se svi ti glasovi preliti na tog drugog kandidata, možda će zapravo... Kažem, moguće svašta, teško mi sad projektirati šta će biti na izbornoj noći, ali ono što znam je da skupština i skupštinske liste će puno toga odlučivati. I mi moramo razmišljati u kontekstu buduće koalicije koja će biti na vlasti. Samim vidimo, Vesna Škare-Ožbolt je rekla da nema nikakvih problema podržati jednu široku koaliciju. Pretpostavljam da ni Milan Bandić, odnosno sada stranka Rada i Solidarnosti, neće imati isto nikakvih problema da se održe na poziciji koje jesu. Ne bi tu isključio ni Hrvatsku demokratsku zajednicu koja je bila u suradnji sa Bandićem zadnjih 20 godina, bi ja rekao, držali su ljestve u gradskoj skupštini. Pitanje je, ja mislim da teško mi je prejudicirati šta će biti za gradonačelnika, ali kažem, mi se borimo za skupštinu i očekujemo tamo biti ova čvrsta oporba svim tim politikama koje će oni zagovarati. Ta jedna široka, kao što ste sami rekli, ko nas bre zavadi, pa idemo svi zajedno. Jel? Da, hoće li Žičara biti u nedelju puštena u promišta? Pa, za izbore bi bilo, ja mislim da bi bilo potrebno. Ako ne, možda će se čuvati za drugi krug, ovisno ko uđe u drugi krug. Jel? Da. No dobro, gospodine Milanović, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam. Evo, dragi prijatelji, toliko ovaj puta. Pa evo, tu smo pričali o tim nekakvim unutarnjim revolucijama, evolucijama, ali mislim da je dobro spomenuti, 1991. do 1995. smo pobjedili vanjskog neprijatelja i to je bila teška borba i uspjeli smo u tome. Međutim, najteža borba je pobjediti samog sebe. Dakle, upravo ono što nam slijedi u kontekstu, evo, hoće li biti evolucija ili revolucija, nemam pojma, ali mislim da je taj dio najveći izazov koji
koji nam slijedi, jer znate sami, ne, najteže potući se sam sa sobom. Ne. Toliko za sada, vidimo se ponovo za 48 sati.